Dragi moji, jeste vidli po slikama šta danas pravimo? Naravno, oblatne. Ekstra su ukusne, a znate kako je s njima da su vrlo i brzo u pripremi. Nećemo duljiti ovaj video, već ću odmah vam pokazati šta nam je sve potrebno. Od sastojka mi treba oblatne, prženi mljeveni lješnjak, znači možete ga kupiti prženog ili ga sami malo na suhoj tavi prepržite. I svakako je bolje kad lješnjak sami sameljete. Onda dobije onako baš pravu aromu. Čokolada za kuhanje, mlijeko, margarin, šećer i rum. U posudu stavim mlijeko. Margarin. Šećer. Čokoladu. I rum. Kad sve to prokuha, dodat ću lješnjake, sve lagano izmiješati i fil je već gotov. Sad kad sve kuha, dodat ću lješnjake. Sve dobro izmiješati i onda ću to iznijeti vanka da se ohladi. Znači, nemojte stavljati u hladnjak da se stegne, nego sve da se dobro ohladi na kućnoj temperaturi. Znači, ne u hladnjak, inače nećemo moći mazati. Sad kad se fil u potpunosti ohladio, znači samo bitno ne iz hladnjaka jer će se stvarno previše stegnuti. Možete ih odmah mazati, raspodijelite fil koliko imate oblatni ili ćete ovako kao ja da dobijete, znači, na svaku oblatnu jednako fila. Zato ću ja u svaku posudu sebe odvojiti. Položite oblatnu sa velikim rupcama prema gore, jer se velike rupice mažu. Zatim ravnomjerno premazati cijeli fil, znači od ruba do ruba. Svakako morate paziti da je što bolje poravnate. Drugu oblatnu položiti na fil, znači krupne kocke opet idu prema gore. Malo stisnuti, ne previše. Zatim drugu, treću i četvrtu oblatnu mazati isto kao i prvu.
Znači sad kad sam sve oblatne poredala, pokriću prozirnom folijom, stavit ću ovu tepsiju gore i s nečim teškim opteretje. Nekim knjigama ili što god želite. Ali naravno ne da je preteško da se sve to slegne, da sve iscuri van. I ovako je najbolje ostaviti preko noći. Sad kad se oblatno dobro ohladila, najbitnije je uvijek imati oštar i dobar nož. I ovako cijelu oblatnu izrežete. Ako vam se svidio ovaj video, pisani recept možete potražiti na mome blogu.